Pozdrav ljudi i dobrodošli u novi video. Danas vam donosim trikove kojima se ja služim kako bi zaštitila svoj vrt od puževa. Koristim prirodne stvari, znači nema kemije, ne volim kemiju koristiti u svome vrtu i funkcionira, što je najbitnije. Već sam bila spominjala u svojim videima, ali evo snimit ću ponovo video, tako da ću odmah krenuti da ne duljim. Prvu stvar koju koristim protiv puževa je talog kave. Talog kave je odličan u borbi protiv puževa, čak nahrani zemlju, međutim treba paziti sa njim jer može zakiseliti zemlju, što nikako ne želimo. Tako da ako se koristi u umjerenim količinama je odličan. Način na koji ja koristim talog kave je izravno posipanje po biljkama. Meni je kineski kupus baš bio nastradao od tih pužića, bili su oni sitni pužići i nisam ih odmah primijetila. Međutim, što sam napravila, detaljno sam pregledala biljke, uklonila pužića. To sam snimila u prošlom videu, pa možete pogledati. I onda kad sam to napravila, sam posula kavu na same biljke, to je same sadnice kineskog kupusa. Umjereno posipanje kave neće naškoditi biljkama i nemojte raditi to prečesto, svako možda 10 dana ako je stvarno najezda tih pužića, ali kažem, vrlo je bitno prvo skupiti sve pužiće i onda posipati i na taj način ćete sačuvati svoje sadnice. Sljedeći način na koji koristim talog kave kako bi zaštitila biljke, evo na primjer tu imam gredicu koju sam posijala blitvu koja je počela nicat i jako su male biljkice, tako da sam ja direktno posula kavu po gredici i na taj način ću odbiti puževe jer miris kave njih odbija i zaštititi svoju blitvu. Sljedeći način kako koristim talog kave u vrtu je da napravim barijeru oko sadnica ili biljaka koje želim zaštititi. Tu imam sadnice mladog kupusa koje želim zaštititi, ali i posadila sam tu sadnice komacune koje su isto jako privlačne puževima i ja ću sad samo posut oko biljki kako bi odbila puževe i kako ne bi napali biljke. Sljedeći najjednostavniji način kako možete iskoristiti talog kave kako bi zaštitili biljke od puževa je taj da ako imate povišene gredice, samo pospete oko povišenih gredica i to će odbiti puževe i uopće neće doći na gredicu. Nakon kave prelazimo na sljedeću stvar koja meni pomaže u borbi protiv puževa. To su ljuske jajeta. Ljuska jajeta je potrebno prvo osušiti i zatim usitniti, ne presitno, znači ne raditi prah od ljuskih jajeta. I njih je najbolje koristiti tako što ih direktno pospete oko biljaka. To će spriječiti puževe jer su ljuske jajeta oštre i neće prelaziti preko njih, tako da će vaše biljke ostati zaštićene. Ljuska jajeta kao i kavu je potrebno ponoviti nakon jake kiše jer kiša ispere, a ljuska jajeta se znaju ukopati u zemlju, tako da onda više nemaju koristi. I to su moja dva najdraža trika kako se riješiti puževa u vrtu, to je kako zaštititi biljke od puževa. Ima još jako puno prirodnih načina koje možete koristiti u vrtu. Ako vas zanima još koje načine možete koristiti, pišite u komentare pa ću vam snimiti video, ali evo, to je to za sad. Također mi pišite u komentare jeste probali koristiti kavu i ljuske jajeta protiv puževa. I ako vam se video svidio, lajkajte, komentirajte i preplatite se da me možete i dalje pratiti, a mi se gledamo u sljedećem videu. Bye!